je moja mama bila na smještaju nakon toga što je preživjela. Živjeli smo mi tu u Medici nekoliko godina i nakon čega se majka vratila u svoje rodno mjesto, odnosno u Zavljeviće, gdje sam u njenom rodnom selu. Išla sam u školu par godina, ali generalno inače ja ne volim, to mi je nekako zajednički s Alenom, ne volim puno o školama pričati jer zaista nije bilo ugodno, ni djetinjstvo, ni iskustvo što tiče ne škole. Moja majka upoznala ljubav svog života, upoznala je mog očuha kojeg ja danas gledam, posmatram i obožavam kao svog oca jer stvarno me odgojio divan jedan čovjek. I onda smo se preselili u drugo mjesto i situacija u školi je bila ista, u stvari ne mijenja se, jer mislim kad govorimo o školi govorimo o tome da nekako da su djeca sama od sebe nisu mogli da shvate. Mislim, u prvoj školi je uvijek bio taj problem kako nemam tatu, a u drugoj školi je bio problem imaš tatu, ali nije pravi. Tako da je to neki slijed koji se dešavao godinama. I nakon moje osnovne škole, moja mama je odlučila da ta sredina u kojoj sam provela djetinjstvo jednostavno nije za mene i da je puno teška za mene zbog silne diskriminacije i različitih situacija koje sam prolazila. I mama je odlučila da me vrati u Zenicu, u stvari u srednju školu. Jer kad sam se upisivala na... Predala sam dokumente i pitala me teta ime oca. Ja sam bila okay, svjesna da moj očuh nije moj pravi otac, iako ga smatram kao pravim. Pitala me za ime oca, ja sam rekla, pa ne znam, pa kao gdje ti je tata, pa umro, pa kao daj mi list, pa rekao nemam list. Kao potvrdu, i onda mi nije bilo jasno, nisam znala šta da joj odgovorim tako u tom redu, i onda sam samo vidjela mamu kako trči. Mislim da se ona tad sjetila da je moguće da će me to pitati i uzela mi je dokument i rekla kao da sačekam ispred škole, kao sačekaj tamo, ja ću to upisati, i onda to mi je bilo čudno. Njene nalaze od psihologa, od psihijatra, njen policijski iskaz, mislim, kad je davala detaljnu izjavu, kako, gdje, ju sve detaljno pisala šta joj se desilo, tako da sam u tom trenutku stvar na taj način saznala jer sam pročitala. I onda poslije toga nekako bježala, nisam išla ni u školu, nisam nigdje, nije mi bilo lako, u suštini to je nekako promijenio se život u... Eto, onih 5 minuta dok sam ja pročitala sve te papire, tako da to je nekako, mislim, taj za mene okidač traume koji se sa mnom tada desio, sigurna sam da jesi, jer ja ne mogu sad staviti u riječ kako je to bilo. Kao da se sve nestalo u tom trenutku. I onda sam poslije šutila 9 mjeseci, nisam nikom rekla da znam, nosila sam sama sa sobom dok nisam malo pukla, jel, kako se to kaže, pa sam dobila pomoć psihologa i onda... je bilo jedino ključno rješenje da psiholog nazove mamu i da s mamom razgovaramo o tome. Tako. Kad je došla, ona uporno mene molila da ja njoj oprostim. Ja njoj uporno govorim da vam ti šta oprosti, ne razumijem šta da ti oprostim. Jer ona se toliko bojala, ona kaže da nikad mi nije rekla jer se bojala da će mene biti sramota što imam takvu mamu. Što imam mamu koja je preživjela silovanje, kako se kod nas u narodu kaže, obeščašćena, razumijete.